Danas smo došli da potpišemo ugovore sa 8 nevladnih organizacija koje imaju sigurne kuće. To su grant sredstva koja dodjeljuje Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice, koje je planirano u budžetu ministarstva, i ta iznos je 100.000 konvertibilnih maraka. Također bit će raspoređen na ravnomjerne dijelove za 8 sigurnih kuća. Ovo nisu jedina sredstva koje je Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice dodjeljivalo ove godine. Sredinom godine smo dodijelili 160.000 konvertibilnih maraka koje je finansirao USAID. Također, ta sredstva su im bila pomogla da prevaziću probleme sve koje nam je nanijela pandemija, to je COVID-19. Također, i ova sredstva koje danas ćemo potpisati ugovore i dodijeliti, pomoć u daljem radu sigurnih kuća. Ovom prilikom koristim priliku da se zahvalim Ministarstvu za ljudska prava i izbjeglice BiH i Agenciji za ravnopravnost spolova, koja je prepoznala potrebe žrtava porodičnog nasilja, da slobodno mogu reći povećane potrebe. Obzirom da se nasilje u doba pandemije povećalo, imamo već neke brojke koje nam, statistike koje nam to kazuju, naravno i pojavila se povećana potreba za dodatnim finansijskim sredstvima, što smo zaista bili sretni što smo ova sredstva dobili, kako bismo mogli premostiti ovaj period vremena pandemije, kada su žrtve nasilja u većoj potrebi nego inače. Ova sredstva će nam pomoći barem prvih nekoliko mjeseci u narednoj godini, a da nije bilo tih sredstava u ovoj godini pandemije, mislim da bi sve sigurne kuće u Bosni i Hercegovini na neko vrijeme, barem 3-4 mjeseca, zatvorile svoje vrata, jer jednostavno ne bi mogle voditi brigu o žrtvama nasilja.